Polaganjem kamena temeljca započela je izgradnja dugo očekivanog objekta u Donjoj Višnjici, dječjeg vrtića. Roditelji iz područja Donje Višnjice, ali i okolnih mjesta, svakako mogu biti zadovoljni te mogu odahnuti, jer je upravo u tom mjestu položen kamen temeljac te povelja u temelj objekta novog dječjeg vrtića. Učinili su to gradonačelnik Marijan Škvarić i predsjednik gradskog vijeća Lepoglave Robert Dukarić. Tim je projektom, prema riječima gradonačelnika Škvarića, grad Lepoglava još jednom pokazao u kojoj mjeri brine o djeci i mladim obiteljima kojima žele stvoriti što je god moguće bolje uvjete, a kako bi ostali na ovim prostorima. Izražavam jedno veliko zadovoljstvo da grad Lepoglava, na kojem sam ja na čelu kao gradonačelnik, prepozna jednu bitnu stvar razvoju ovoga našega grada, to je da provodimo veoma kvalitetnu demografsku politiku. Ljudi su nam na prvom mjestu, a naročito naši mladi, mlade obitelji i djeca koji prije svega želimo da ostanu ovim prekrasnim zelenim bregima koje čine naše pogranično područje, evo ovo područje Višnjica. Temeljem evo tog stava kojega smo postavili si i uvjerenja kojega želimo provesti u djelo, sada smo na otvaranju, odnosno na provođenju jednog projekta, a to je izgradnja novog dječjeg vrtića na području Višnjice. Ove godine smo proveli natječaj, potpisali smo ugovor prije nešto više od 2 mjeseca i evo sada smo u poziciji da položimo povelju kojim ćemo obilježiti evo ga postavljanje prve deke, a to je ono što je garancija da će i taj objekt biti veoma brzo i završen. Ukupna vrijednost ovog projekta je 3.800.000 kuna. Kada još definiramo i opremu i zajedno sa uređenjem okoliša, to će biti oko 4.500.000 kuna koje je grad Lepoglav financira vlastitim proračunskim sredstvima. Za ovaj projekt korišten je novac iz proračuna grada Lepoglava iz jednog opravdanog razloga. Naime, grad se nije mogao prijaviti na mjeru 741 jer je već koristi za izgradnju još jednog vrtića na području Lepoglave na kojem su intenzivno krenuli s adaptacijom i rekonstrukcijom. Vrijednost tog projekta u Lepoglavi je 12,5 milijuna kuna. Znači, 17 milijuna kuna ove godine grad Lepoglava ulaže u prije svega mlade, obitelji, djecu. Tome prilikom istaknuo gradonačelnik. Predsjednik gradskog vijeća Lepoglave prilikom polaganja kamena temeljca istaknuo je kako je ovo i više nego dobrodošlo rješenje za ovaj kraj. Naravno da se zahvaljujem gradonačelniku gradu Lepoglavi i evo cijelom gradskom vijeću da smo konačno uspjeli realizirati taj projekt koji je bio, recimo, ono, puno ljudima nisu vjerovali to, ali ponavljam, ipak evo, došao je taj dan da polažemo kamen temeljac danas na Višnjici, što je jako bitno, što je jako potrebito za taj kraj, ne samo vrtić, nego sve druge investicije koje je prije gradonačelnik naveo. Znači, po tom pitanju, kao gradsko vijeće, mogu se zahvaliti cijelom gradskom vijeću, znači posebno i prijatelju Višnjice koji isto u gradskom vijeću Josipu Čeli koji je definitivno jedan od inicijatora s menom koji smo počeli to već prije 4-5 godina je bila ideja za taj vrtić i svima ostalima koji su sudjelovali u tom projektu, tako da evo sve je hvala Bogu dobro završilo i drugu godinu očekujemo malo na nešto i to je to. Izgradnja vrtića tek je jedan od projekata na ovome području. Kao gradonačelnik moram gledati ravnomjeran razvoj cijelog područja grada Lepoglave, a ovo područje, pogranično područje koje je i ruralno područje, a i najčešće brdsko-planinsko, najviše brdsko-planinsko, zaslužuje posebnu pažnju, poseban tretman. Tako da evo ovog dječjeg vrtića dalje radimo na izgradnji parkirališta uz crkvu i u centar Višnjice, a i ove godine smo završili prvu fazu uređenja igrališta na području Zlogonja. Naravno, ove godine, zahvaljujući i Žucu, napravili smo preko kilometar nogostupa novim županijskim cestama, tako i tu smo povećali sigurnost da ova djeca koja ide u osnovnu školu, djeca koja će ići u ovaj vrtić, da budu sigurna na našim prometnicama. Naravno, i projekt koji radimo zajedno sa Elektrom na ovom području, a to je rekonstrukcija niskonaponske mreže, zajedno sa izmještajem dalekovoda, vrijednosti preko 3 milijuna kuna, će nam omogućiti kako građanima da imaju kvalitetni napon, a moguće će i gradu da dalje nastavimo sa proširenjem javne rasvete. Radovi na izgradnji novog dječjeg vrtića u Višnjici završit će do kraja prve polovice iduće godine, a otvorenje vrtića najavljeno je za godinu dana. Objekt će biti površine oko 500 kvadrata za smještaj 50 do 60 djece.